To je pitanje opet naravno za ne samo, kao prvo, aerodrom uopće nije na teritoriju grada Zagreba, kao što znate, zračna luka je na teritoriju drugog grada, odnosno Velike Gorice, tako da je to pitanje za gradonačelnika, ali ono što isto tako vrlo dobro znate, je da policija nije u nadležnostima ni jedne lokalne vlasti, ni jednog gradonačelnika, nego je riječ o službama koje su pod nadležnosti ministra unutarnjih poslova. Tako da onda to morate njega pitati da li je tu trebalo biti više osiguranja s obzirom na ne znam, moguće probleme koje su se mogli očekivati prilikom dolaska nekog jednog dijela navijača. A što vi mislite o tome? Pa očito s obzirom na to da su i novinari govorili da nije bilo dovoljno osiguranja, da se nisu osjećali sigurno, očito da je trebalo. Sad, zašto je do toga došlo, to je pitanje za ministra, ne za mene. U kojoj fazi?